Pozdrav svima, dobrodošli u Blender edukaciju. Tijekom ovog predavanja naučit ćete kako izraditi osnovni model u besplatnom programu za 3D modeliranje Blender. Ovaj put ćemo za vježbu iskoristiti modeliranje šahovskih figura. Blender je potpuno besplatan 3D program kojeg možete preuzeti sa web stranica www.blender.org i odmah će vas dočekat plavi gumb na sredini koji služi za preuzimanje Blendera. Stisnete na njega, otvorit će se druga stranica gdje biramo verziju platforme za koju želimo instalirati Blender. Podržane su sve od Windowsa, Linuxa i Mac OS-a. Stisnete na veliki plavi gumb i krenut će preuzimanje Blendera. Čim download završi, ima oko nekih 130 MB, dakle ne zauzima puno prostora na disku i vrlo brzo se stisne na Run gumb i pokrene se instalacija Blendera koja je poprilično isto jednostavna. Uglavnom stišćemo samo tipku Next, kvačica, Next, Next, Install. Yes. Blender nije zahtjevan program, barem za ove osnovne stvari, tako da vam je dovoljan prosječni laptop ili bilo kakvo kućno računalo da možete učiti raditi u Blenderu. Čim završi instalacija, završit ćemo je sa tipkom Finish, stvori vam se na radnoj površini, na desktopu, ikona za pokretanje programa. Znači, Blender je besplatan program, služi stvarno za svašta, možemo izrađivati razne animacije, specijalne efekte, modele za 3D igre i engine, tako da je poprilično svestran program koji uopće nije teško za naučiti, pa ajmo pokrenut Blender i krenut modelirati. Čim pokrenemo program, pokaže se ovaj startni ekran jedan. Ako ste imali prije instaliranu stariju verziju Blendera ili prvi put ga instalirate, pojavit će se još jedan izbornik koji je tu napravljen da se promijene tipke za upravljanje sa programom na staru shemu upravljanja koja je tu prvenstveno zbog starih korisnika Blendera, jer nova verzija Blendera 2.8 je poprilično drugačija od prethodne verzije 2.79 i stari korisnici tu imaju mogućnost prebaciti kontrole na one na koje su navikli. Međutim, za sve nove korisnike, a i ako ste stari Blender korisnik i želite dalje nastaviti raditi u Blenderu 2.8, savjetujem vam da ostavite novu kontrolu, novi odabir tipaka. U svakom slučaju sam kliknite jednom i evo nas u Blenderu. Za početak ćemo objasniti što uopće gledamo, koji su osnovni ti dijelovi programa, da se znamo snaći uopće u sučelju samog programa prije nego što krenemo išta modelirati. Sigurno ste primijetili da su sve ove riječi koje vidimo u programu na engleskom jeziku, međutim nije potrebno aktivno služenje engleskim jezikom da bi se znali snaći i radili u programu. Tako i tako većina alata je prikazana sa ikonama, znači sa nekim grafičkim znakovima, tako da i to malo što engleskog piše na ekranu, čak i ako ga ne znate, ćete vrlo lako naučiti i zapamtiti za što točno služi. Čim smo pokrenuli Blender, znači ovo u što sad gledamo se uglavnom zove 3D scena, znači to je trodimenzionalni prikaz prostora u kojem ćemo mi stvarati naš sadržaj. Kasnije ćemo objasniti, postoje dvije bitne razlike između vrste sadržaja koji stvaramo. Jedna varijanta je da stvaramo 3D modele koje ćemo izvesti, odnosno eksportirati iz Blendera kako bi koristili u nekakvom sučelju za razvoj video igara, znači Game Engine-u, na primjer Unity ili Unreal ili nekom trećem. Ili ostajemo cijelo vrijeme u Blenderu i renderiramo, odnosno iscrtavamo te 3D modele koje smo napravili u Blenderu kako bi ih na kraju imali kao krajnji rezultat našeg rada ili sliku ili animaciju.
Većina od ta dva načina procedure su jednake, jedino treba pripaziti na nekakve stvari koje su specifične za game engine, odnosno za render, ali to ćemo objasniti na samom kraju ovog predavanja kad već izradimo naše modele. Kad pokrenemo Blender, znači prvo što će nas dočekat je ova siva kocka u sredini, nije bez veze odabrana ta siva kocka za sami početak, jer ćemo uglavnom iz ovih jednostavnih geometrijskih oblika stvarati kompliciranije i složenije modele. Prvo što ćemo objasniti je sama navigacija u ovom 3D prostoru. Radi se o 3D prostoru. Ako ste ikad igrali bilo koju video igru, snaći ćete se vrlo brzo s time. Ako ste ikad koristili nekakav bilo koji drugi 3D program za stvaranje 3D sadržaja, na primjer 3D Studio Max, Maya ili bilo što drugo, isto vrlo brzo ćete savladati osnove korištenja i Blendera. Za početak ćemo objasniti kako se kretati u ovom našem 3D prostoru. Za sve inače što ćemo tijekom ovog predavanja objašnjavati, znajte da uvijek za sve postoji više načina. Nije ovaj način koji ćemo mi pokazati najispravniji, jedini i ne postoji ni jedan drugi. Znači za sve postoji više načina na koji će se moći napraviti. Ovo predavanje je orijentirano na ljude koji apsolutno nikad nisu vidjeli ni to ovaj program ni 3D modeliranje. Nekom od vas sa predznanjem možda će se neke stvari činiti nepotrebnima, ali znači imajte na umu ljude koji nikad u životu nisu radili u 3D-u, pa ćemo isto barem pokušati objasniti nekakve osnovne za ljude kojima je ovo prvi put da se susreću sa ovakvom vrstom programa. Znači većinom ovaj prostor u kojem ćemo gledati je upravo taj 3D prostor kroz koji ćemo se kretati i stvarati naše 3D modele. I jedno od prvih stvari u upravljanju ovim programom je manje više standardno kao i za sve druge programe, da sa pritiskom na lijevi gumb na mišu biramo određeni dio, odnosno odabiremo objekte, klikćemo po ikonama i sve što bi inače u bilo kojem drugom programu radili, a pritiskom na desni gumb na mišu nam se obično otvara kontekstni izbornik gdje imamo dodatne mogućnosti ovisno o tome što je odabrano. Ti izbornici neće uvijek izgledati isto, niti će ove sve ikone koje vidimo biti dostupne i vidljive cijelo vrijeme. Vidljivost tih svih alata, ikona i izbornika ovisi o tipu objekata i radnjama koje radimo. Dakle, nije uvijek sve vidljivo. Tako da ćemo prvo objasniti ove standardne tipove kako bi znali zašto se pojavilo koji dio na ekranu, jer uglavnom samo se pojavljuju izbornici za vrstu objekta koji je trenutno odabran. No, znači, u što imamo u ovom 3D prostoru? Za početak, evo, možemo stisnuti srednji na mišu i krenut micat lijevo desno, gore dolje miš dok držimo pritisnut taj gumb i rotiramo se evo kroz centar ovog našeg koordinatnog sustava, odnosno ovog našeg 3D prostora i možemo već vidjeti sa svih strana našu kocku. Druga mogućnost je uz upotrebu kotačića na mišu možemo se približavati ili udaljavati od našeg 3D modela. I sad, koristeći dodatne tipke na tipkovnici koje imamo, kao što je Shift i srednji gumb na mišu, možemo se pokretati lijevo, desno, gore, dolje, odnosno pomicati naš pogled lijevo, desno ili gore, dolje bez rotacije i isto srednjim gumbom okretati se po drugim vrstama prikaza, jer imamo dva načina prikaza 3D prostora u Blenderu. Jedno je ovaj pogled u perspektivi, a drugo je takozvani ortografski pogled. No, da budemo detaljnije to još objasnili. Znači, da ponovimo, srednji gumb na mišu je rotacija oko 3D objekta, kotačić je približavanje i udaljavanje, odnosno zoom in, zoom out od toga, i ako držimo Shift i desni
Shift i srednji gumb, mi ćemo lijevo, desno, gore, dolje kameru i na taj način se možemo kretati. Često će biti tu kombinacija upravljanja toga, postoje još razne druge tipke koje koristimo za kretati 3D prostor, no početak ćemo se zadržati ovih nekoliko standardnih koje imamo. Znači za sve postoje dodatne funkcije koje ćemo uvoditi kako nam budu trebale. Znači nemamo smisla objasniti apsolutno sve, nego kako nam bude zatrebala koja radnja, tak ćemo je objasniti. Ako nemate miš, ne gradite na laptopu, savjetujem vam da nabavite miš sa 3 tipke, jer će vam itekako trebati. Jer ovo sve drugo je poprilično će biti poprilična komplikacija i svaka i najobičnija radnja će vam biti puno kompliciranija ako koristite touchpad, na primjer, na laptopu. Tako da razmislite o nabavci sa 3 tipke. To nije jedini način, dakle, kretanja kroz 3D prostor. Gore, desno, tu još isto razne kratice da se odmah možemo prebaciti u određeni pogled. Objasnit ćemo što znače, jer su inače raspoređene i organizirane prema bojama i po osima koordinatnog sustava, pa nam je to ujedno i smjernica za razne druge alate, a ne samo navigaciju samu u 3D prostoru. Znači vidimo kako rotiramo srednjim gumbom sad u ovom trenutku se mi oko ovog 3D objekta, kako se gore mijenjaju i te osi. Već vidimo da su one definirane, označene sa bojama. Pa tako imamo X os je uvijek crvene boje, vidimo tu kako prolazi kroz ovu našu kocku. Imamo Y os, znači one zelene boje uvijek i isto prolazi kroz ovaj 3D objekt. I imamo, kasnije će se pojaviti kad budemo radili nešto s ovim objektom, Z os koja je u Blenderu ujedno i prema gore smjer. Ima malih razlika u mjerama i ovim koordinatnim osima između Blendera i nekih drugih programa. U Blenderu je Z os prema gore, u nekim drugim programima nije, za sad nije bitno. Vam lako, znači, za zapamtiti, samo se pamtite po bojama, znači crveno je X, zeleno je Y i Z će se pojaviti kasnije, je plava os, doći ćemo već i do toga. Znači za sad se možemo kretati dovoljno s ovom jedna ruka na mišu, na srednjem gumbu i tipka Shift. Ako baš ne želite stiskati tipke na tastaturi, znači postoje odmah pored ovog gizmova sa osima po kojem isto možete kliktati. Postoje ikone, znači evo ako smo na ovoj ikoni sa povećalom, ako držimo lijevi gumb, isto možemo se približavati i udaljavati i samo sa pritiskom na lijevi gumb. Ispod ova ruka radi isto što i Shift i srednji gumb, pa možemo se pomicati lijevo, desno, gore, dolje. Pogledat ćemo kasnije, imamo opciju da progledamo kroz kameru neku, a i sad smo spomenuli da postoje dva načina prikaza 3D prostora u tome. Jedan je ovaj u perspektivi, znači kako vidimo kao da je baš u 3D prostoru taj objekt, a drugi, kad stisnemo na ovu ikonu sa ovom mrežom, je prikaz, takozvani ortografski prikaz. To je nešto slično, znači ako evo klikćemo po ovim gizmovima, vidimo da se gore, ovdje vidimo točno naziv u kojem smjeru gledamo, znači ovo je pogled sa strane ortografski. Ako klikćemo dalje, evo imamo pogled sa desne strane, imamo pogled sa prednje strane. Znači ovo vidimo objekt naš sa prednje strane, doslovno kao da imamo nacrt na papiru. Ovdje nema distorzije prikaza u perspektivi, nego vidimo objekt doslovno kao da je nacrtan na milimetarskom papiru ili negdje drugdje.
Ortografski pogled ćemo najčešće koristiti za modeliranje bilo čega, jer je jako teško modelirati u perspektivi, jer kad gledamo objekt u perspektivi, neke stvari nam se ne čine poravnatima i jako teško je crtati bilo što i modelirati ako je pogled postavljen na perspektivu. Znači ovo je pogled u perspektivi, vidimo doslovno kao taj 3D prostor kao takav, a ako se prebacimo u ortografski pogled vidimo izometrijski taj prikaz praktički tog objekta bez te distorzije od kamere i osim što ovih gizmova gore imamo, možemo koristiti i tipke na tastaturi. Znači tipka na tipkovnici 1, trebate imati numeričku tastaturu da bi vam ovo funkcioniralo, gleda od naprijed. Znači ovo je ortografski pogled od naprijed, kad stisnemo tipku 1. Kad stisnemo tipku 3 je pogled sa desne strane, piše right orthographic, i 7 je pogled odozgora. Znači tipka 1 na tipkovnici, na numeričkoj tipkovnici je pogled od naprijed, tipka 7 je pogled odozgora. Ta dva pogleda ćemo najčešće koristiti za modeliranje ovih šahovskih figura koje ćemo sad raditi. Znači 1, 7 na numeričkoj tastaturi. Da bi se vratili na perspektivu ili nešto, samo se krenite rotirati sa srednjim gumbom na mišu i odmah će se vratiti nazad u pogledu za perspektivu. Gore lijevo ovdje piše što je trenutno odabrano i iznad piše u kojem pogledu jesmo. Znači ovo je sad pogled od perspektive, tipka 5 na numeričkoj tastaturi ili ova ikona ovdje sa mrežom prebacuju u ortografski pogled. Najbrže će biti uglavnom znači kratica ta tipka 5 pa 1 ili 7 ortografski pogled. Vrlo brzo sad kad krenemo modelirati vidjet ćete čemu to sve. Bez sad konteksta možda je malo za pratiti, ali čim krenemo crtati ove naše šahovske figure, bit će odmah jasno zašto je ovo puno jednostavnije za raditi. Znači evo sad se znamo kretati osnovno u 3D prostoru i imamo ovu jednu našu kocku. Međutim vidimo da to nije sve što mi imamo na ovoj sceni. Imamo i još neke druge objekte. Popis svih objekata na našoj 3D sceni vidimo gore desno. Imamo razne tu modove, između ostalog za prikaz. Ovaj dio ovdje se naziva outliner. On prikazuje sve objekte koje mi trenutno imamo na našoj 3D sceni. Vidimo da imamo ovu našu kocku, cube, koja je trenutno odabrana. Znamo da je objekt na sceni odabran po tome što se vidi ovaj narančasti obrub oko njega. Koji god objekt na sceni izaberemo, bit će označen sa ovim narančastim rubom. Ili u ovom outlineru ovdje možemo kliktati po objektima direktno prema njihovim nazivima. Pa tako vidimo već da na sceni imamo i kameru i imamo svjetlo. Još jedno. To ćemo sve kasnije iskoristiti, jer prije toga moramo napraviti naš model, onda ćemo prema njemu namjestiti kameru kako već želimo prikazati taj model i rasvjeta, ništa bez rasvjete, moramo dobro podesiti rasvjetu, ali za sad nam to nije bitno jer moramo prije toga izraditi naš model. Jedini 3D model koji sad imamo na sceni je ova naša kocka i morat ćemo za to iskoristiti sada u ovom našem prostoru da je ne moramo tražiti cijelo vrijeme po 3D prostoru, ćemo iskoristiti još jednu kraticu, a to je točka na numeričkoj tastaturi. Kad stisnemo točku na numeričkoj tipkovnici, onda ćemo postaviti fokus, odnosno zazoomat ćemo se na ovaj naš objekt konkretno odabran, pa se onda možemo lijepo rotirati oko njega. Vidjet ćete, puno je korisno kasnije kad imamo puno više objekata na ekranu, kako bi se mogli snalaziti i kretati kroz 3D prostor i da vidimo kad modeliramo kako taj objekt izgleda sa više strana. Znači točka na numeričkoj tipkovnici. Blender ima jako puno kratica.
To je jedno od stvari koje jednostavno treba popamtiti i doći pod prste sa vremenom, ali stvari u tome da jako puno ima kratica i za neke stvari, evo na primjer ako hoćemo pogled odozgora, on kaže, evo tooltip kaže da je tipka 7 na numeričkoj tastaturi kratica za to. Tako da za većinu radnji, ako ostavite miš duže na tom mjestu, pojavit će se u ovom malom izborniku, u opisu malom dolje tooltipu koja je to tipka, koja je kratica na tipkovnici za to. Puno brže je na kraju raditi sa tipkovnicom, ali s obzirom da ovo gledate, pokušat ću uvijek za sve radnje koje imaju koristiti na izborniku ili na ikoni radnju umjesto tastature, jer da vidite naprosto što se događa, jer je jako teško pratiti, iako ispisujemo ovdje koja tipka nam je trenutno pritisnuta, pa možete i vidjeti otprilike što stišćem, ali redoslijed radnji je nekad jako bitan i onda je jednostavnije pregledat to ako vidite stvarno na što sam tu kliknuo. Samo zapamtite da postoji uvijek više načina za nešto napraviti. Za sad ćemo koristiti ove vizualne načine tu preko gumbi koje ćemo kasnije onda zamijeniti sa kraticama na tastaturi. Znači, bilo koji objekt izaberemo na sceni, pojavi se narančasti rub oko njega da zna sad trenutno označen i što sad. Znači, mi se možemo kretati kroz 3D prostor, ali to je samo mijenjamo naš pogled, odnosno pogled na taj 3D objekt, a što sad s njim samim. Tako da, osim ovdje što ga možemo odabrati i vidjeti kako se nazove, znači u ovom dijelu programa ovdje možemo rotirati naš pogled zajedno sa tipkama na tastaturi. I sa lijeve strane imamo dio alata koji nam služi za odabir i pomicanje i transformiranje, odnosno mijenjanje oblika bilo kojeg selektiranog objekta. Ujedno iznad toga već ćemo skrenuti pažnju samo na to da se trenutno nalazim u objekt modu. Znači piše object mode, ovdje Blender ima puno više modova koji isto nisu sad svi ovdje odmah vidljivi jer se mijenjaju ovi tipu objekta koji je odabran i o koju radnju mi mislimo koristiti, tako da nisu uvijek vidljivi svi. Za ovo predavanje uglavnom ćemo koristiti samo dva moda, jedan je taj object mod, a drugi je edit mod. Po defaultu znači smo u ovom object modu i u njemu uglavnom odabiremo 3D objekte koje mislimo koristiti na sceni i onda radimo nešto njima, odnosno mijenjamo njihovu poziciju, veličinu i ostalo unutar 3D prostora. Ako želimo mijenjati unutarnju strukturu tog objekta, onda ćemo koristiti jedan drugi mod, edit mod, ali o tom potom idemo prvo objasniti što sad kad smo odabrali već ovaj objekt. Postoje razni načini odabira, znači sad je jednostavno ili imamo jedan jedini objekt pa možemo samo kliknuti na njega. Međutim, ova prva ikona, ovdje gore veli select box, koristi i se za razne namjene, između ostalog možemo selektirati više objekata odjednom, baš kao i u operativnom sustavu, da držimo lijevi gumb i rastegnemo naprosto dio ovu mrežu za odabir i odabrat ćemo više objekata odjednom. Vidimo, svi su narančastili, imaju ovaj narančasti rub pa znamo da su odabrani i ako ih želimo odselektirati, kliknemo bilo gdje drugdje i više neće biti odabrani. To isto radi tipka A kao all, i izabrali smo ih sve odjednom. Kliknemo negdje drugdje da deselektiramo ili stisnemo AA dva puta tipku A i onda će isto zaboraviti to što smo imali odabrano i možemo koristiti tipku B koja će nam isto stvoriti ovu mrežu za odabir, pa možemo odabrati više objekata odjednom. Isto kliknemo bilo gdje drugdje da nije objekt i deselektirat ćemo njih.
Sad imamo, kad izaberemo ovaj objekt, ovdje sljedeća opcija nam je 3D kursor, objasnit ćemo malo kasnije. Sad nas više zanima kako pomaknuti taj objekt u 3D prostoru. Znači ovdje imamo sljedeća opcija je Move. Čim stisnemo ove strelice u smjerovima na odabranom objektu, znači uvijek prvo biramo objekt s kojim želimo raditi i onda radnju koju želimo izvršiti. Znači sad odabrali smo prvo kocku, naš 3D objekt, i onda smo izabrali Move, radnju, znači pomiči, i sad ćemo pomicati radnju, pomicati objekt po osima koje želimo. I evo opet su se pojavile ove strelice u bojama, znači Y os je zelene boje, X je crvene, plava je Z os. I jednostavno možemo izabrati neku od osi i držati lijevi gumb i mičemo objekt samo po toj osi. Znači držimo lijevi gumb na mišu i mičemo to lijevo desno. Isto to za crveno, odnosno X os, i za Z, odnosno Y, tako da ga možemo pomaknuti dalje. Ove pored opcije, sa točkom ću se samo približiti na kocku, imamo ove kvadratiće, znači onda oni, ako držimo njih i mičemo, pomiču objekt po dvije osi istovremeno. Makar ljudima koji rade u Blenderu je najdraža tipka G. Kad stisnemo tipku G, onda slobodno možemo micati objekt u 3D prostoru baš kako želimo. Ponovno stisnemo lijevi gumb i pustimo objekt. Nekad ćemo, najčešće ćemo htjeti precizno postaviti objekt u 3D prostoru i u tom slučaju onda su nam praktične ovaj Move alat, da možemo koristiti razne osi i onda pomicati samo točno po toj osi umjesto da mičemo objekt samo sa tipkom G. Ali rekli smo da isto je bitan redoslijed tih radnji, pa čak i ako stisnemo i koristimo tipku G, možemo stisnuti tipku na tastaturi koja će nam onda micati samo po određenoj osi. Ja na primjer stisnut ću X i sad evo mičemo objekt samo po X osi. Znači to radi isto kao i da smo zabrali Move alat i izabrali crvenu ovu strelicu i pomicali objekt po X osi. Znači uvijek je, za sve postoji neka kratica na tastaturi. Znači za sad možemo pomicati sa strelicama, ali vidjet ćemo vrlo brzo da će nam postati praktičnije i brže. Na primjer, ako hoćemo ovo pomaknuti po Y osi, stisnut G, Y, pojavi se odmah zelena crta koja nam pokazuje Y os i pomaknemo objekt kud već želimo. Sljedeći alat koji imamo je rotacija. Kad izaberemo alat, isto se pojavi ikona koja pokazuje osi opet po ovim bojama i sad možemo rotirati objekt po određenoj osi. Isto držimo lijevi gumb na mišu i rotiramo već za koliko stupnjeva želimo određeni objekt zaokrenuti. Isto to možemo ako držimo u sredini, pojavit će se ove 4 strelice i možemo slobodno rotirati u svim osima odjednom. I još imamo i opciju skaliranja, znači isto izaberemo određenu os i možemo povećavati objekt u određenu stranu, povećavati njegovu veličinu ovisno o odabranoj osi. Za sve to postoje dakle kratice na tastaturi, za micanje G, za rotiranje R i za mijenjanje veličine, odnosno skaliranje S. Što je najčešće puno brže nego kliktat po ovim objektima. Znači i dalje se nalazimo u objekt modu i sve ove radnje koje tu sad radimo se odnose samo na ovaj objekt tu koji je trenutno odabran.
i ne mijenjamo njegov broj geometrije unutra, zato moramo ići u sljedeći mod koji se zove Edit mod, ali prije toga ćemo objasniti što su uopće ti modovi u Blenderu, jer ih ima poprilično, i plus unutar svakog tog moda imaju razni alati koji se mijenjaju ovisno o koji je tip objekta odabran. Dok izrađujemo naš 3D model, najčešće ćemo se kretati između dva moda, takozvana. Znači, Blender ima više načina rada, odnosno tih modova, i uvijek odabiremo objekte na našoj 3D sceni u objekt modu. Ovdje gore nam je popis svih modova koje možemo koristiti. Između ostalog, sad smo u objekt modu. Najčešće ćemo se mijenjati između objekt i edit moda, za što će nam isto služiti kratica na tastaturi Tab. Čim smo stisnuli Tab, vidjeli smo gore da se promijenio mod u edit mod i pojavilo nam se puno nekih drugih alata, jer sad možemo mijenjati izgled ove naše geometrije našeg objekta. A dok smo u objekt modu, mijenjamo naprosto poziciju tog našeg 3D objekta u našem 3D prostoru. Putem ili ovih tipki ikona za transformaciju, kad mičemo po 3D prostoru, rotiramo ili mijenjamo veličinu. Znači uvijek prvo izaberemo objekt s kojim želimo raditi, a onda alat s kojim želimo nešto izvršiti. Sad smo promijenili skaliranje, promijenjamo veličinu objekta prvo po jednoj osi pa onda po drugoj osi. Sve ove radnje i ovi alati mogu se raditi na više osi odjednom, ali radi praćenja toga što radimo uvijek je poželjno odraditi sve na jednom pogledu i onda na nekom drugom odraditi po drugoj osi radnju. To će se doći sa vježbom. Ne očekujte odmah instant nekakve rezultate, jer 3D modeliranje, kao i bilo koja druga vještina, zahtijeva vježbu. Znači sad prolazimo osnove programa, da naučimo naše alate i redoslijed radnji, a sve ostalo zahtijeva vježbu. Dok smo u objekt modu, samo zapamtite da je objekt mod, mi ćemo objekt, poziciju našeg objekta u 3D prostoru. I imamo alate za pomicanje, možemo zarotirati ga objekt ili promijeniti njegovu veličinu po jednoj ili po svim osima od jednom. Objekt znači se nalazi u 3D prostoru, ali mi možemo mijenjati i samu strukturu tog objekta, jer ova kocka nam nije baš nešto zanimljiva, moramo je promijeniti u nešto drugo. I od ove kocke ili od nekog drugog objekta jednostavne geometrije ćemo stvarati sve druge modele koje želimo. Da, ova kocka ne izgleda sad baš kao nešto super, međutim ovim tehnikama koje ćemo raditi tijekom ovog predavanja ćemo proći jedan način oblikovanja 3D modela koji se zove izvlačenje geometrije, odnosno polygon extrusion, i od njega ćemo stvoriti bilo koji objekt koji nam treba za naš šah, odnosno sve šahovske figure u ovom slučaju. No da se vratimo našim modovima, znači dok objekte odabiremo i pomičemo u 3D prostoru u objekt modu, ali vidimo da ih ima i nekoliko drugih, najčešće ćemo znači biti u edit modu. Ali znači za početak Blender isto ima hrpu raznih editora koji su skup ovih svih alata na ekranu, ovisno o tome što mislimo raditi. Znači na ovoj ikoni ovdje gore piše editor tip, sad se trenutno nalazimo u 3D pogledu. To je ovo sad gdje pomičemo naš objekt u 3D prostoru. Međutim vidimo da ima hrpa drugih editora koji su organizirani ovisno po njihovoj namjeni. Znači ove general su općeniti editori, 3D viewport je ovo upravo što sad gledamo. Prepoznat ćemo ih po ovim ikonicama gore, znači ovisno koji je editor odabran, ova mala ikona ovdje gore će se promijeniti.
Naravno, za sve postoji kratica na tastaturi koja piše sa strane. Kasnije će nam trebati još shader editor gdje ćemo zadati boju i materijal od kojih su naše figure napravljene i ostale stvari koje ćemo objasniti kako nam dođe na red. Isto postoji skup editora za izradu animacija. Čak se može u Blenderu i programirati u programskom jeziku Python ako ga znate i editori vezani za samo upravljanje podacima unutar Blendera. Međutim, znači za sada što nam je bitno da smo, ako želite pomaknuti poziciju cijelog objekta, budite u objekt modu i koristite ova 3 alata Move, Rotate i Scale, ili kratice na tastaturi su dakle G za pomicanje, R je za rotiranje i S je za skaliranje, odnosno mijenjanje veličine tog objekta. Međutim, ako želimo promijeniti strukturu ovog objekta, moramo otići u Edit mod. Znači, ovdje kliknemo gore lijevo na odabir modova i biramo Edit mod. Sad vidimo da je sve ovo promijenilo boju u narančasto i da su se pojavila hrpa novih alata i još nekakve ovdje dodatne ikone. Znači, rekli smo da će se često ovo sučelje Blendera mijenjati ovisno o tome što radimo, u radnji koju radimo, pa se ovo se sad upravo promijenilo u ikone kakve nam trebaju da mijenjamo unutarnju strukturu objekta. A od čeg se uopće sastoji taj 3D objekt? Vidimo sad, stisnut ću bilo gdje drugdje, dakle da čim je nešto narančasto znači da je nešto odabrano, trenutno nam ništa ne treba. Obratite pažnju tu pored Edit moda, imamo 3 ikonice, ovo na jednu točku, crtu i ovaj kvadrat. Ovdje to nam je ujedno i izbor koji pod element objekta želimo mijenjati. Dakle, svi 3D objekti se sastoje od točaka. Ovo je jedna točka. Ovdje možemo joj kliknuti samo na nju pod pretpostavkom da smo u Edit modu. Znači, imamo uvijek točke. Na engleskom se to zove, jedan je vertex, množina je vertices, više točaka. U svakom slučaju, sav objekt, bilo koji 3D objekt se sastoji od točaka. Znači, to su točke koje možemo odabirati. Ako ovdje izaberemo vertex select, imamo gore odabir samih točaka. Kad imamo dvije točke, između te dvije točke se stvori pravac. Tu crtu, taj pravac koji ide od jedne točke do druge, možemo odabrati da izaberemo ovu drugu ikonu ovdje i to se u Blenderu naziva edge. Edge je ta dakle crta koja spaja dvije točke. I treće što možemo odabrati je face. Face je stranica te geometrije, to je cijela stranica. Dakle, moramo imati minimalno 3 točke da bi imali jednu stranicu, taj jedan face. Pričat ćemo kasnije nešto što se naziva topologija, to je izgled te naše geometrije, jer za nekakve kompliciranije radnje, game engine i sve ostalo bitno je imati čistu i dobro organiziranu tu topologiju kako bi mogli izvlačiti, modificirati taj objekt, kako bi ga mogli dobro rasvijetliti, animirati i tako dalje. Hrpu radnja ovisi o tome koliko nam je uredna ili čista ta topologija. Za sad se ne trebamo zamarati s time, nego moramo zapamtiti da je 3D objekt, svaki 3D objekt sastavljen od točaka koje su spojene sa crtama, odnosno edge-evima, kojih kad imamo više od 3 dobijemo face, odnosno poligon ako je njih 4. U biti ovaj sav objekt se sastoji od trokuta, a ne u biti ovih kvadrata koje mi sad ovdje trenutno ne vidimo, ali u biti postoji kao nevidljivi trokut, jedan tag koji išao bi od ove točke do ove i onda bi dijelio ovaj face na 2 trokuta. Za sad se nećemo zamarati s time, sam zapamtite za sada da ćemo uglavnom izbjegavati takve trokute, nego ćemo sve uglavnom htjeti da imamo lijepe kvadrate, jer će nam tak najlakše biti modelirati što već želimo. Znači, kad smo u Edit modu, mijenjamo unutarnju strukturu tog 3D objekta, tako da možemo odabirati te poligone ili edge-eve, pojedinačne te crte, ili same točke, koja je ujedno i najmanji element našeg 3D objekta.
I sad opet možemo koristiti u edit modu ova standardna 3 alata za pomicanje, rotiranje i skaliranje na bilo kojem od tih podelemenata. Dakle, možemo izabrati evo ovu točku ovdje, uzeti ponovno ovaj alat za pomicanje i sad kad mičemo točku vidimo da se mijenja izgled tog objekta. Znači ne miče se objekt po unutar 3D prostora kao što se radi u 3D editoru u objekt modu, nego se miče unutar samog objekta. Pa tako mijenjamo oblik tog objekta, kocke u ovom slučaju. Isto to možemo sa edge-evima, znači odaberemo tu crtu i možemo evo cijelu crtu pomicati po određenoj osi. Ili možemo uzeti opet prvo način odabira, odabirat ćemo face, jednu plohu cijelu, možemo izabrati nju i pomicati cijelu plohu. Međutim, ovdje naravno nemamo sad dovoljno geometrije da bi složili nekakvi kompliciraniji objekt. Uglavnom ćemo iz jednog jedinog objekta pokušati napraviti neki komplicirani objekt, tako da ćemo podijeliti geometriju već postojećeg objekta i onda mijenjati pozicije face-eva, edge-eva i točaka dok ih ne namjestimo u naš željeni oblik. Sad smo sve opet u edit modu. Znači, ako smo sad napravili nešto u ovom edit modu, promijenili oblik ovog našeg objekta, evo na primjer ćemo micat, možemo isto koristiti naravno tipku G, izaberemo određeni edge, stisnemo G, pa onda os, evo na primjer X. To je isto kao da smo uzeli i izabrali alat za pomicanje i onda pomaknuli crvenu edge po crvenoj osi koja je X. Znači uvijek imate ovdje gore podsjetnik koje su osi, koje boje i u kojem su smjeru okrenuti. Isto to možemo preciznije napraviti u ortografskim pogledima, znači možemo stisnuti ovu ikonu ovdje ili tipku 5 na numeričkoj tastaturi i na primjer evo pogled od naprijed i sad kad mičemo crvenu os vidimo rezultat te naše radnje. Čim se krenemo rotirati srednjim gumbom vratimo se nazad u pogled iz perspektive. I sad se možemo vratiti u objekt mod. Vidimo da su sad nestale ove ikonice koje prikazuju točke, edge-eve i face-eve, nego ponovno vidimo cijeli objekt. I sad u objekt modu pomičemo taj cijeli objekt u 3D prostoru pa ćemo ga postaviti negdje drugdje gdje već želimo ga postaviti u 3D prostoru. Znači osnovna razlika je između ova dva moda. Jedan mod, objekt mod, se odnosi na cijeli objekt, a edit mod, znači u kojem ulazimo tako da odaberemo objekt, pa edit mod, ili tipka tab. Tab je kratica koja će vrlo praktična biti. Mijenjamo unutarnju strukturu tog objekta tako da mijenjamo pozicije točaka, znači edge-eva ili cijelog face-a, odnosno ovog poligona u ovom slučaju. To su dva glavna moda u kojima ćemo raditi u Blenderu i mijenjati strukturu svih ovih naših objekata. Evo, danas smo instalirali Blender i krenuli u izradu naših 3D modela. Naučili smo se kretati u 3D prostoru, naučili smo odabirati objekte u objekt modu i naučili smo u edit modu od čega se sastoji svaki 3D objekt, dakle od točaka, edge-eva i face-eva, i onda smo naučili u objekt modu kako pomaknuti objekt u 3D prostoru, kako promijeniti njegovu veličinu i rotirati ga po svim osima. U sljedećem predavanju ćemo se pozabaviti dodavanjem novih objekata. Imamo razne
objekte standardne te geometrije koje ćemo koristiti kao bazu za razvoj ostalih i modeliranje ostalih objekata. Vidjet ćemo kako dodati objekte na scenu, kako ih maknuti sa scene i onda ćemo iskoristiti najprikladniji objekt koji nam odgovara za modeliranje šahovskih figura i krenuti u modeliranje naše prve šahovske figure. Do tada, pozdrav!